Evo, išle su u Lokvu natrag. U Tinjansku su Lokvu danas svom prirodnom staništu vraćene žabe. U završnici ekoakcije bio je to mali, ali značajan doprinos sudionika u očuvanju rijetkih i ugroženih biljnih i životinjskih vrsta. Mreža takvih lokvi, ona nam omogućuje očuvanje bioraznolikosti na širem području. Treba znati da je Istra nekad imala skoro 2000 lokvi, a da ih je danas ostalo aktivnih, dakle sa stalnom vodom, svega par stotina. Normalno da je isušivanjem jednog broja lokvi nestao biljni i životinjski svijet iz tih lokvi i najvjerovatnije se neće niti moći vratiti. Stoga se ovogodišnjom ekoakcijom Neka moja Istra blista ukazivalo na važnost lokvi kao glavnih čuvara biološke raznolikosti. Najviše lokvi za sada je očišćeno na području Bujštine, koliko imamo informaciju. Tamo ih je očišćeno jedno 7. Evo, rekla nam je danas pročelnica jedinstvenog odjela iz općine Tinjan i tu ih je očišćeno 7. Na području Kamfanara također jedno 7. Osim korisnih prirodnih staništa, lokve mogu postati i turistička atrakcija. U Tinjanskoj su ih općini povezali s 30 kilometara uređenih biciklističkih staza. Svoj glas za očuvanje lokvi dali su svojim stvaralaštvom i polaznici istarskih vrtića i škola. Ja ne vidim zašto bi se lokve uništavale i ipak je neki živi svijet u njima. Dora je tek jedna od 30 nagrađenih na natječaju Hrvatske turističke zajednice. Crtali su i pisali o ljepotama svog zavičaja, a danas su im uručena priznanja.